Najbolji športaš Našica u 2011. godini, Franc Braus, svaka čast. Hvala Vjeko. Ja sam iznimno počašćen i sretan što sam izabran za najboljeg sportaša Našica. Mislim da je to dokaz jednog kvalitetnog i kontinuiranog rada kroz dugi niz godina. Tu bi se posebno zahvalio svojim suigračima, jer ipak smo mi jedan kolektiv, a bez tog kolektiva ni moj uspjeh ne bi, mog uspjeha ne bi bilo. Siguran sam da je nagrada otišla u prave ruke, gospodin čovjek. Pa nemam ti šta drugo reći, osim hvala na takvom mišljenju. Godina koja je pred nama, što nam donosi? Godina, misliš, ova je polusezona ili... I sportska, i kalendarska. Kalendarska godina, pa iš ništa, sad trebamo se što bolje pripremiti za tu utakmicu protiv Magdeburga, odnosno prvo imamo Metalurg kod kuće, to trebamo što bolje odigrati i onda idemo tu Njemačku probati odigrati što bolje tamo. A doma ćemo vidjeti onda što će biti. Hvala lijepa, još jednom čestitke i puno uspjeha, zdravlja, sreće. Hvala tebi.